Bog svima, moje ime je Josip i za danas smo vam pripremili funkcionalni trening koji će se sastojati od 3 dijela. Prvi dio će nam biti zagrijavanje i razgibavanje cijelog tijela, drugi dio vježbe snage, te treći dio vježbe istezanja te vježbe disanja. Ovaj trening je u potpunosti prilagođen vama kako bi ga mogli odraditi svoj doma u vašim prostorijama, te nećemo koristiti nikakve druge rekvizite. Kada smo spremni možemo krenuti. Za početak krećemo sa vježbama razgibavanja. Stavljamo u raskoračni stav, stavimo ruke na bokove, glava je ravno, te ćemo prvo krenuti sa vježbama glave i vrata. Svaku vježbu ćemo ponavljati 10 puta, te tokom izvedbe vježbe ćemo na glas brojati. Ako smo spremni možemo krenuti. Dakle, prva vježba, spuštamo glavu dolje, to je bradu na vaša prsa. I idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sličnu vježbu ćemo nastaviti isto tako, samo što ćemo sada gurati glavu prema nazad. Idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Razgibavanje nastavljamo tako da ćemo gurati glavu u desnu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Istu tu vježbu ponavljamo, samo u drugu stranu, to jest lijevu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Slične vježbe koje ćemo sad odraditi, radit ćemo 5 sekundi, to jest 5 puta, tako što ćemo si pomoći sa rukom. Stavimo desnu ruku na lijevo lice, te približimo desno uho desnom ramenu. Tako zadržimo 5 sekundi. I idemo. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5. Isto to radimo sa drugom rukom, dakle stavimo lijevu ruku na desno lice, te napravimo pokret i zadržimo 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5. Nastavit ćemo sa vježbama tako da ćemo si pomoći rukama tako bi gurali glavu prema gore. Isto tu vježbu ćemo raditi 2 puta sa zadržavanjem od 5 sekundi. Stavimo ruke ispod brade i gurnemo prema gore. Brojimo 1, 2, 3, 4, 5. Idemo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5.
Stavimo sada naše obje ruke iza glave na potiljak. Pokret koji ćemo raditi, spuštat ćemo glavu prema dolje, to jest bradom ćemo pokušati dodirnuti prsa. Isto tako ćemo raditi 2 puta, a pokret ćemo zadržati 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5. Nakon što smo odradili vježbe vrata i vježbe glave, malo ćemo odmoriti. Uzmite zraka, duboko dišite. Te se polako pripremite za sljedeće vježbe, a to će nam biti vježbe ramena. Dakle, stanemo u raskoračni stav, noge su nam lagano raširene i krećemo sa pokretom, dakle, rotacije ramena, to je znači radit ćemo rame prema naprijed. Idemo 1, 2, 3, 4, 5, kružimo, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlično. Isto to ćemo raditi sa drugim ramenom. Dakle, kružimo prema naprijed. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vježba vrlo slična ovoj, sada ćemo staviti naše dlanove na ramena, te isto vrtimo prema naprijed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ruke su spuštene dolje, vježba slična prvoj, znači rame vrtimo, to jest kružimo prema nazad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Drugo rame, unazad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Stavimo ruke na ramena, vrtimo unazad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Nakon toga ćemo malo razgibati laktove. Dakle, kružimo sa laktovima u jednu stranu sa obje ruke. Idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Razgibavanje nastavljamo, dakle, sa ručnim zglobovima. Dakle, ispružimo ruke prema naprijed, idemo prsti i cijeli dlanovi prema gore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Malo se odmorite, otpustite ruke, te istu tu vježbu radimo, dakle, samo ćemo dlanovi gurati prema dolje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i
10. Dobro, kada smo završili sa vježbom na ruku, prelazimo na kukove. Stanemo opet u raskoračni stav, ruke na bolkove, te vrtimo u jednu stranu. Krenut ćemo u desnu stranu, 10 puta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnji 10. Ista ta vježba, samo u drugu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Lagano se spuštamo na sljedeće zglobove, to će nam biti koljena. Stanemo u stav, znači spojenih stopala, stopalo je jedno do druge. Stavimo ruke na koljena te vrtimo u desnu stranu, dakle ko da skijamo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ista ta vježba u drugu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Nastavit ćemo se još jednom vježbom koljena, dakle staćemo u malo rasadu, malo ćemo raširiti stopala, isto su nam ruke na koljenima, te koljena vrtimo unutra, 1 prema unutra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vježba slična, to je isto je ovo, samo u drugom smjeru, dakle koljena prema van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Cijelo vrijeme dok radimo vježbe, normalno dišemo, dakle prelazimo na naše gležnjeve, dakle zglobove stopala, vrtimo desno stopalo u desnu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Isto to stopalo, samo u suprotnu stranu, to jest lijevu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnji 10. Vježbu ćemo ponoviti sa suprotnom nogom. Idemo u lijevu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Te da završimo ovu vježbu, znači isto stopalo u desnu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vježbe razgibavanja ćemo završiti sa hodom na prstima, tako da hodate u mali krug, stanete na prste i malo prošećete 5 sekundi. 1, 2, 3, 4,
i 5. Sad kada smo odradili vježbe razgibavanja, krenut ćemo na one malo kompliciranije, to jest vježbe snage. Odradit ćemo nekoliko vježbi sa rukama, dok će nam se većina bazirati na noge i tijelo. Ako smo spremni, možemo krenuti. Prva vježbica će nam biti da ćemo opet stati u lagani raskoračni stav, te podižemo ruku od tijela do visine ramena. Krećemo sa desnom rukom, vježbu radimo 10 puta. Brojimo na glas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Istu tu vježbu ponavljamo sa suprotnom rukom. I 1, 2, 3, podižemo ruku, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sve ove vježbe koje radimo možete dodatno raditi sa nekim rekvizitima, utezima, bučicama ili slično. Vježba poprilično slična ovoj, isto radimo s rukama, samo ruku guramo prema naprijed, prema gore i krećemo 1, također do visine ramena, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ista vježba, suprotna ruka. 1, 2, 3, znači pratimo do visine ramena, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja vježba 10. Sljedeća vježba koju ćemo raditi, tako da ćemo staviti ruku iza glave, znači savijemo ruku, ruka je iza glave te ju prebivamo u laktu prema gore. Možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Istu tu vježbu ćemo ponoviti sa lijevom rukom, dakle lijeva ruka iza glave i podižemo prema gore. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja 10. Nakon što smo odradili vježbe za ruke, malo ćemo tresimo ruke, otresimo noge kako bi nam cirkulacija bolje radila. Duboko udahnemo. Još jednom udah na nos, izdah na usta. Sljedeće vježbe koje ćemo raditi, dakle bit će vježbe za
trup i noge, a prva koja će biti, bit će nam iskorak, što znači da desnom nogom iskoračimo prema naprijed, te se lagano spustimo. I 1, također brojimo do 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja 10. Vježbu ćemo ponoviti sa suprotnom nogom. Dakle, lijeva noga prema naprijed. Možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, cijelo vrijeme dišite, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja 10. Dobro, nakon što se malo odmorimo, uzmemo zraka. Preći ćemo na vježbu čučnjeva, tako što ćemo stati u raskoračni stav. Noge su nam dakle malo raširene. Ja možem vam pokazati iz ovog kuta. Ispružimo ruke prema naprijed, te idemo u čučnje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnji 10. Ponovno duboko udahnite, ispušite se. Napravit ćemo još 10 čučnjeva, malo drugačijih nego ovih. Tako što ćemo stati malo širi raskoračni stav. Ruke su sa strane, te se spuštamo isto kao i kod normalnog čučnja. Možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sljedeći dio vježba koji ćemo odraditi, nekoliko vježbica ćemo odraditi u ležećem položaju, to jest leći ćemo na pod. Ako imate strunjaču ili tepih, položaj u kojem ćemo biti da ležimo ravno, ruke su nam uz tijelo, opušteni smo, duboko udahnemo 2 puta. Te ćemo krenuti sa vježbom podizanja desne noge prema gore. Vježbu ćemo isto raditi 10 puta, tako da nogu nećemo spuštati na pod. Možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Malo odmorimo, opustimo
opustimo noge, opustimo ruke. I istu vježbu ponovimo sa suprotnom nogom, to jest sa lijevom. I možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Te spustimo nogu dolje i odmorimo. Odmaramo 10 sekundi. Sljedeća vježba koju ćemo raditi bit će da ćemo podići nogu prema gore i gurati nogu u stranu. Dakle, gurnemo prema gore i u stranu. Vježbu ćemo isto raditi 10 puta. Pa krenimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Malo odmorimo, opustimo mišiće, opustimo nogu. Te isto to krenemo sa drugom nogom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja 10. Noge su nam opuštene, malo odmaramo. Duboko dišemo. Sljedeću vježbu koju ćemo prikazati bit će da desnu nogu pokušate, to jest koljeno, što bliže približiti vama. Dakle, dignemo nogu u zrak i približavamo koljeno. Ako smo spremni, možemo krenuti. I idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja 10. Malo odmorimo. Te istu tu vježbu odradimo sa lijevom nogom. Idemo 1 i 2, 3, 4, 5, 6,
8, 9 i zadnja 10. Evo kad smo to odradili, malo ćemo odmoriti, dakle pustimo, tresemo malo noge, tresemo ruke, duboko dišemo. Dakle, sljedeća vježba koju ćemo odraditi, ostajemo u istom ovom položaju, ležimo, ruke su uz tijelo, a koljena su skvrčena prema gore, dakle stopalo jedno kraj drugog i širimo noge u stranu. Dakle, obje noge u isto vrijeme širimo u stranu. I možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnja 10. Još ćemo odraditi istu ovu sličnu vježbicu, dakle noge su nam spojene, stopala su jedno kraj drugoga, te se odižemo, dakle odižemo zdjelicu prema gore. Ruke su nam dolje na podu, stopala su na podu, mi se dižemo prema gore. I idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i zadnju 10. Zadnja vježbica za danas koju ćemo odraditi na području snage, popularni trbušnjaci. Dakle, ostajemo u ovom položaju, koljena su savijena, stopala na podu i stavimo ruke na ramena te dodirujemo laktovima koljena. Ja ću vam pokazati pa ćemo onda napraviti 10 trbušnjaka. Krećemo zajedno i brojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ostanemo u ležećem položaju nekoliko sekundi, uzmemo zraka, dišemo. Malo se odmorimo od ovih vježbi. Te kada ste spremni, polako se ustanemo. I sada nakon što smo odradili ovaj najteži dio, vježbe snage, preći ćemo na zadnji dio treninga, to su vježbe istezanja i vježbe istezanja te naravno vježbe disanja. Dakle, krećemo sa vježbama istezanja. Prvo ćemo istezati dakle, cijeli trup, tako što ćemo stati u mali raskoračni stav,
jedno stopalo je malo udaljeno od drugog, ruke ćemo ispreplesti, dakle prste, podižemo se na prste i ruke dižemo prema gore. Dakle, ja ću pokazati ovako. Znači, dižemo se na prste, vježbu radimo 10 puta. Možemo krenuti. Idemo. 1, 2, 3, 4, istežemo cijelo tijelo, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Malo zadržimo i stežemo. Ruke su nam, dakle, sljedeća vježba, ruke su nam i dalje isprepletene, stav je lagano raskoračni, te guramo ruke prema naprijed, pregibamo trup, pogled je ravno, gledamo ravno, zadržavamo 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Vratimo se u početni položaj. Te ćemo ovu vježbu napraviti još jednom. Dakle, 5 sekundi. Idemo, dakle. 1, pogled je ravno. 2, 3, 4, 5. Sljedeća vježba koju ćemo raditi, dakle, ista ta, samo ćemo širiti, dakle, ruke u stranu. U istom smo položaju i okrenemo se na stranu. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo u drugu stranu. 1, 2, 3, 4, 5. Vratimo se u početni položaj. Kako bi istigli naše, dakle, mišiće zadnje lože, naše noge, spustit ćemo ruke do stopala ili koliko vam to tijelo omogućuje. Dakle, stopala su ravno i spuštamo ruke do prstiju stopala ili do granice bola. Kada dođemo dolje sa rukama, zadržimo ovako 10 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ovu vježbu ćemo ponoviti još jednom. Dakle, koljena moraju biti ravna, noge ravno, spuštamo se dolje. Uhvatimo se za prste stopala i brojimo do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Lagano se odmorimo. Te sljedeće vježbe stezanja koje ćemo nastaviti, radit ćemo opet na podu, ali ovaj put ćemo sjediti, nećemo ležati. Dakle, sjednemo položaj da su nam noge ravno ispružene, te pokušamo dotaknuti iz ove pozicije prste na stopalima. 5 sekundi. 1, 2, 3, 4 i 5. Malo odmorimo. Dišemo. Idemo još jednom. 1, 2, 3, 4 i 5. Položaj je isti, dakle sjedimo, samo ćemo sada raširiti noge. Noge su raširene,
Prste stavimo ispred sebe ruke, te guramo prema naprijed do granice boli. Kada dođemo do tud, dok osjetimo da možemo, brojimo do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I dalje sjedimo. Dišemo. Kada smo istegnuli dakle noge, vraćamo se u stojeći položaj. Te ćemo raditi vježbu istezanja prepone. Stanemo u raskoračni stav te spuštamo dakle lijevu nogu, to jest desnu nogu prema dolje i istežemo preponu. Tako zadržimo 10 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Isto to ponovimo sa suprotnom nogom. Idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Da ne zaboravimo stegnuti dakle ruke koje smo radili u vježbama snage. Dakle, stavimo desnu ruku na lijevu stranu, sa suprotnom rukom primimo rame, te se istežemo. Zadržimo ovako 10 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Isto to ponovimo sa drugom rukom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zadnja vježba danas što se tiče istezanja. Dakle, isto kao dok smo radili kod vježbe snage, desnu ruku stavimo iza glave, a lijevom se uhvatimo za lakat, te istežemo mišiću ruku. Ovo ćemo raditi 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Ponovimo sa drugom rukom. Lijeva ruka iza glave, desnom se uhvatimo za lakat i istežemo. 1, 2, 3, 4 i zadnja 5. Ovo je za danas dakle gotovo, završili smo. Nadam se da ste uživali i nastavite vježbati. Vidimo se